čitaju brojne kur'anske ajete, la hasre leha, u kojima Allah dželle vala naređuje tevhid, da se obožava Allah jedan jedini. Obavezno nakon te naredbe dolazi lijepo obhođenje prema roditeljima, prema komšijama, prema bližnjoj rodbini, prema siročadima, jetimima. Obavezno, iz čega islamski učenjaci zaključuju da tvoj ibadet Allahu dželle vala, tvoj tevhid, tvoj namaz, tvoj post neće biti primjen ukoliko se lijepo ne obhodiš sa svojim roditeljima, sa svojom porodicom, sa svojim komšijama, sa svim ljudima. Poznat nam je dobro hadis da je žena ušla u džehennem zbog mačke, da su drugoj oprošteni grijesi, spominje se nemoral, razvrat zato što je napojila psa i u tome bila iskrena. Koja to vjera postiče na ovakvo ponašanje? Jedino islam. Pa vrednuje li molitvu?